Očekuju da će povjerenik prema njihovim informacijama biti imenovan u ponedjeljak i da će se sastati s njime i da će se ovaj problem konačno riješiti. Da, nastavit ćemo isporučivati i to onog trenutka kada povjerenik bude imenovan i kada rekla bih odredi prioritete, a prioritete su svakako plaćanje nove robe i rješavanje starog duga. Podmirenje obročno starog duga, rješavanje pitanja regresnog duga i još jednom znači plaćanje novih isporuka na vrijeme. Otpis ne dolazi ovdje, ne, ja vjerujem da će se rješenje naći i sigurno nismo spremni na nekakav otpis. Mali, srednji, velikih, bez obzira koliko je ko veliki u tim problemima, svi govore istim jezikom, svi imaju iste želje, a svima je želja ista da ostanu živjeti. Nakon onoga najvažnijeg dotoka svježeg novca, Agrokor se mora i temeljito restrukturirati od strateškog usmjeravanja do konkretnih rezanja troškova, prodaje dijela imovine ili pak zatvaranja nekih trgovina, kaže Damir Novotar. Kompanija će nastaviti sa radom, velika većina radnih mjesta će biti sačuvana, ali ne i sva. Ja bih rekao da je bolje sačuvati 80% radnih mjesta nego ugroziti 100% radnih mjesta, kao što se to često u Hrvatskoj događa. Dio gospodarstva na neki način zahvatila neizvjesnost, strah, pa rekla bih i panika od mogućih posljedica sloma i bankrota. I upravo to je središnja tema ove knjige, kao što je već rekao i glavni urednik Jutarnjeg lista. Slučaj je također htio da o ovoj knjizi razgovaramo u trenutku kada sa sigurnošću znamo i možemo reći da je ova kriza uspješno završena i da su ovi ogromni problemi u najvećoj mjeri uspješno riješeni. Ovo je knjiga i o načinu na koji je u praksi primijenjeno ekonomsko razmišljanje koji se temelji na uvjerenosti u djelotvornost tržišnog mehanizma, u poštivanje međunarodno priznatih i prepoznatih praksi i poštivanje ugovornih odnosa. I vjerujem da će se barem dio od vas složiti da je takvo postupanje donijelo ekonomiji i društvu velike koristi. A ekonomska politika koja je usmjerena na poticanje gospodarskog rasta, na stvaranje okolnosti i okruženja za brži gospodarski rast, je puno više od dijeljenja javnog novca, davanja subvencija, izdavanja garancija ili administrativnog redanja poduzetnika. Ovo je naravno knjiga i o hrvatskoj politici. Politici koja se u najvećoj mjeri nije uspjela izdignuti iz prizemnog politikanstva i koja je u dobrom svom dijelu još jedan put na ovom primjeru demonstrirala zbog čega se Hrvatska nalazi na začelju Europske unije. Thank you.